Već niz godina stanovnici sjevernog dijela Bjelovara očekuju gradnju osnovne škole. Od toga ipak neće biti ništa, novca za gradnju gradski čelnici nemaju, no u proširenje će ići škola u Ždralovima. Zašto je to tako, pojasnio je bjelovarski gradonačelnik Dario Hrebak. Dvije stvari su ključne zašto se mi sad stavljamo na stand-by školu, šestu osnovnu školu, zadnju šestu osnovnu školu. Naime, mi smo vam bili u stručnim službama. Kao što ste čuli, treća osnovna škola dogradnja nije prošla ministarstvo, četvrta osnovna škola nije prošla ministarstvo, radi se o velikim školama. Dakle, sve naše škole na području grada, ove glavne osnovne škole, imaju preko 600 učenika i ministarstvo ne dopušta da su u jednosmjenskoj nastavi bude više od 600 učenika. E sad imamo problem. Dakle, mi smo gledali, bili smo u ministarstvu, pročelnik me uvjerava da mi ne možemo u šestoj osnovnoj školi koja ide po novim pedagoškim standardima, dakle da mi ne možemo tamo staviti više od 350 do 400 učenika. Dakle, to je ono što nas je ministarstvo savjetilo na posljednjem sastanku. To vam znači sljedeće, ako izgradimo školu vrijednu 40 milijuna kuna, niti jednu školu ne možemo staviti u jednosmjensku nastavu, jer s tim nismo rasteretili postojeće škole. E sad, znači to imate sad jednu situaciju. 40 milijuna kuna u ovom trenutku mi nemamo. Pogotovo 40 milijuna kuna da napravimo školu s kojom ne bismo riješili problem. Znači ne bismo riješili apsolutno ništa. S treće strane, obavili smo sastanak kod gospodina Žunca, državnog tajnika u Ministarstvu regionalnog razvoja. Razgovarao sam osobno sa gospođom Spomenkom Đurić, dakle isto tako državnom tajnicom u Ministarstvu regionalnog razvoja. I bili smo dva puta na sastanku, jedan put ja, a drugi puta dakle, stručna služba grada, kod pomoćnika ministra Karina koji je zadužen za osnovno školsko obrazovanje. Sve tri, rekao bih, institucije su nam dale isti odgovor. Priprema se natječaj kojim će država povući u dogovoru sa Europskom centralnom bankom, ako se ne varam, određena sredstva na određeni, ajmo reći, grant, dakle pod određenim financijskim povoljnim uvjetima, kojima će se raspisati natječaj za dogradnju i rekonstrukciju škola na području Republike Hrvatske, s tim da će prednost imati škole, ajmo reći, u malo ruralnijem dijelu. Dakle, zato mi guramo priču Ždralova, jer Ždralovi i zato radimo projekt Ždralova, jer sa Ždralovima mi možemo napraviti upravo ono što ne možemo sa drugim školama, dograditi postojeću školu, kompletno ono dio naselja, dakle gdje djeca idu u prvu i treću osnovnu školu, to jest, pardon, prvu i drugu osnovnu školu, bismo mogli jedan dio treće osnovne škole, bismo mogli uvrstiti upravo taj dio Ždralova, gdje bismo napravili školsku sportsku dvoranu i gdje bismo napravili pristojne uvjete da se u Ždralovima, dakle da Ždralovi postaju škola koja ima osmijetku. Upravo to. Dakle, ono što je isto tako bitno za naglasiti, da mi na ovih 2,5 milijuna kuna koliko smo platili zemlju, još moramo dodatno uložiti 6 do 7 milijuna kuna da tu zemlju privedemo svrsi, voda, kanalizacija, struja, plin itd. Dakle, mi bez 10 milijuna kuna ne možemo početi graditi, pri tome pridružite otprilike, ja sam gledao koliko evo sad je napravila jedna škola u Orebiću za 35 milijuna kuna. Znači, računajte si, gabariti bi trebali biti otprilike isti, neki 40 milijuna kuna bi vjerojatno to koštalo. Mi smo napravili ovo što kažete, projektnu dokumentaciju, dakle u smislu idejnog projekta za šestu osnovnu školu, ja bih tu se sad stao. Vrijeme potrebno da se to završi je nekakvih 2 mjeseca, dakle 2 do 3 mjeseca mi možemo imati kompletno gotovo rješenje za šestu osnovnu školu ukoliko pronađemo sredstva. U ovom trenutku ja ne vidim ni blizu da mi možemo negdje povući sredstva, a kamoli se da se zadužimo. Mislim da za zaduživanje na duži vremenski period na taj ogroman iznos novca, pogotovo kad nam se s druge strane nudi 85% sufinanciranja iz Ministarstva regionalnog razvoja, mislim da nema smisla. Dakle, gurat ćemo projekt za Ždralove, šesta osnovna škola će ostati na stand-by-u, idemo probati racionalno rješavati probleme. Napominjem, slažem se, prijedlog je u redu, međutim, taj prijedlog će nas koštati barem nekoliko stotina tisuća kuna da napravimo glavni projekt, za kojeg još uvijek nemamo izvor financiranja. Ja se ne bih tako razbacivao ipak sa gradskim novcem u ovom trenutku, međutim, ako se pronađe neki natječaj ili nešto bilo što, znači natječaj ne dolaze da se prijave, da se javi sutra, nego natječaj se najprije najava pola godine unaprijed, kada to budemo znali, ako ćemo naći nekakvo rješenje za šestu osnovnu školu, da prijavit ćemo. U ovom trenutku radimo glavni projekt, jer nas uvjeravaju iz ministarstva, pripremajte si projekt, natječaj će ići ili krajem ove godine ili početkom sljedeće godine i ne vidim razloga zašto ne bismo mogli dograditi školu u Ždralovima i riješiti jedan problem. Dakle, kalkulacija je postignuta, stručne službe su na drugom sastanku u Ministarstvu obrazovanja radile, naš projektant se isto tako našao sa njihovim projektantom, postigli su dogovori oko standarda, oko svega onih, svih onih uvjeta koje škola mora postojati, mora imati, dakle zeleno svjetlo smo praktički dobili, čekamo natječaj. Mislim da je to dobar pristup rješavanju problema, da budemo realni,
i konstruktivni i da nam projekti doista završavaju na terenu, na gradilištima, a ne u ladicama. Evo, mislim da nema potrebe da u ovom trenutku radimo novi projekt, dok god ne vidimo kada će se naći. Ako se ovo što kažete, što župan inzistira, dakle, na javno-privatnom partnerstvu, da pače, mi ćemo se tome pridružiti, međutim, koliko vidim, zadnje 3 godine se ništa ne radi po tom pitanju, a pitanje je hoće li se u sljedeće 3 godine nešto raditi po tom pitanju. Tako da, mislim da nam sad treba biti ipak u prvom dijelu prioritet dogradnja i rekonstrukcija škole u Zdralovima, čime bismo jednu barem školu riješili problem jednosmjenske nastave. Općina Lipovljanina, blagdan svog nebeskog zaštitnika, Svetog Josipa, slavi dan općine. Tim je povodom održana svečana sjednica općinskog vijeća, što je bila prigoda da se osvrne na sve što se u općini radilo u protekloj godini, ali i da se najavi što će se raditi u nadolazećem razdoblju. O kojim se projektima radi, kazao je načelnik općine Nikola Horvat. Naša općina nastavila je putem bivšeg vodstva, samo s nekim novim mladim ljudima. Stoga s veseljem možemo prezentirati dio rada i jedne i druge, a zapravo iste garniture. U 2017. godini realiziran je proračun u ukupnom iznosu nešto više od 80 milijuna kuna. Uzimajući u obzir da je izvorni proračun općine oko 6,5 milijuna kuna, mogu reći da je ova realizacija rezultat kontinuiranog rada. Razvoj naše općine bez gospodarskih aktivnosti je gotovo nemoguć. Razvojni optimizam općine stoga temeljimo na implementaciji poduzetničkih zona. Glavni ciljevi osnovanih poduzetničkih zona su upravo osiguranje dugoročnih uvjeta za razvoj obrtništva, malog i srednjeg poduzetništva, dugoročnog smanjenja nezaposlenosti, odnosno otvaranja novih radnih mjesta. Svakako za razvoj naših zona kao preduvjet, a time i puni gospodarski razvoj naše općine, potreban je izlaz na autocestu A3 čvor Lipovljani, projekt koji je toliko godina očekivan, izazivan, a evo sada s ponosom mogu reći da je i dovršen, te će uskoro biti i otvoren. Projekt koji je ugovoren na nešto više od 45 milijuna kuna neto vrijednosti, konačno je dovršen, investitor su Hrvatske autoceste, a općina Lipovljani ovim projektom dobila je oko 1,2 km komunalne infrastrukture kroz poduzetničku zonu Blatnjača. Ovo je definitivno najveći i najvažniji projekt naše općine i to je ključni projekt za razvoj općine u gospodarskom, turističkom, ali i demografskom smislu. Izuzetno važan projekt naslonjen na EU fondove je magistralni vodovod Kutina-Lipovljani sa vodospremom na Torovima, a koji je primjer partnerske suradnje između općine Lipovljani te grada Kutine, Popovače i općine Velika Ludina, zajedno sa komunalnim poduzećem Moslavina d.o.o. Ovaj projekt je važan za općinu iz više razloga. Mještani općine će u budućnosti imati puno kvalitetniji sustav vodoopskrbe. U prošloj godini dovršena je i druga faza izgradnje mrtvačnice i novog groblja u Peljenicama, koju ćemo ove godine i dovršiti. Prošle godine započeli smo, a što ste mogli i sami vidjeti vani, sa izvođenjem radova na rekonstrukciji Trga Svetog Josipa i Trga Hrvatskih branitelja, dakle sami centar Lipovljana. Započeli smo sa prvom fazom koja je pri kraju, a čiji radovi iznose nešto manje od 1 milijun kuna. Modernizirali smo također i 7 ulica makadamskih sokaka na području općine na način da smo ih asfaltirali, što nam je također sufinanciralo Ministarstvo regionalnog razvoja sa 200 000 kuna, dok su ukupni radovi stajali 545 000 kuna. Kad smo već kod prometnica, moram reći kako smo u suradnji sa Županijskom upravom za ceste Sisačko-moslavačke županije obnovili oko 3,5 km županijskih cesta, odnosno lokalnih cesta u nadležnosti Županijske uprave za ceste, i to po modelu pola-pola, odnosno 50-50, u ukupnom iznosu nešto više od 1 200 000 kuna. Izrađena je prva faza sekundarne kanalizacije, a koja obuhvaća Željansku ulicu, ulicu Hrada Tomislava, ulicu Josipa Kozarca te odvojak Ante Starčevića,
Projekt vrijedan 760 tisuća kuna, od čega je općina Lipovljani izdvojila 150 tisuća kuna. Ostatak su sufinancirale Hrvatske vode. Napominjem da ćemo s radovima na izgradnji sekundarne kanalizacije nastaviti i ove godine, također uz sufinanciranje Hrvatskih voda, gdje planiramo izraditi kanalizacijsku mrežu u Samoborskoj ulici sa precrtnom pumpom, ukupne vrijednosti oko 1 milijun kuna. Ugovor sa Hrvatskim vodama je potpisan, te se krenulo već u javnu nabavu. Sumirajući sve projekte koji su u provedbi u kumulativnom iznosu na području općine Lipovljani, te ulaganja u komunalnu, prometnu, društvenu infrastrukturu u prošloj godini, što kroz proračun općine, što kroz izvan proračunska ulaganja, iznos se oko 60 milijuna kuna, što više struko nadilazi izvorni općinski proračun. Ovdje nisam spomenuo i projekt koji je apliciran na EU fondove na mjeru 722, rekonstrukcija ulice Josipa Kozarca. Projekt koji nam je prošao i za koji je potpisan ugovor sa Agencijom za plaćanje na iznos od 4 milijuna i 100 tisuća kuna, što znači da će se ovaj projekt financirati u 100%-nom iznosu od strane EU fondova. Također, apliciran nam je i projekt izgradnje novog dječjeg vrtića na mjeru 741, za koji još čekamo rezultate natječaja, a uz to imamo pripremljen i projekt za financiranje iz EU programa poput razvoja i modernizacije turističke infrastrukture na području općine Lipovljani, a uz to još imamo i projekte za rekonstrukciju pješačke staze u Kolodvorskoj ulici, u ulici Svete Barbare, dok su u pripremi izrade projekata rekonstrukcije ulice Augusta Šenove te Željanske ulice. Naravno, svjesni smo da uvijek možemo bolje i više, te da puno toga u našoj općini treba pokrenuti i napraviti. U ovoj godini želimo dovršiti neke ranije započete projekte poput izgradnje mrtvačnice i groblja u Piljenicama. Jedan od većih projekata prometne infrastrukture, dakle rekonstrukcija, to jest obnova županijske ceste u mjestu Kraljeva Velika. Plan nam je nastaviti sa drugom fazom rekonstrukcije centra uz sufinanciranje Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, modernizacijom nerazvrstanih cesta, prije svega u Piljenicama, dok je daleko najveći projekt rekonstrukcija ulice Josipa Kozarca, dakle 4 milijuna i 100 tisuća kuna. Odvodnja, odnosno kanalizacija, isto tako projekt koji se u kontinuitetu realizira kroz nekoliko prošlih godina, a mjesto Lipovljani trenutno ima praktički 80% riješenu odvodnju. Uz potporu Hrvatskih voda nastavljamo sa realizacijom, dakle Samoborskom ulicom, za što je potpisan ugovor. A nakon toga slijede nam još i 3 podfaze kojima ćemo riješiti i pitanje aglomeracije Lipovljani, što znači da bi mjesto Lipovljani i mještani Lipovljani imali riješen sustav odvodnje, a paralelno i sustav pročišćavanja otpadnih voda. Bez vlade, ministarstva, fondova, javnih poduzeća i ustanova, te svakako županije, ne bi mogli urediti infrastrukturu i bez podrške ovih institucija nećemo moći realizirati svoj plan. S načelnikom općine Stubičke Toplice Josipom Beljakom razgovarali smo o problemima sa snijegom koji su zahvatili velik dio Krapinsko-zagorske županije. Također smo saznali koji su komunalni projekti u planu u nadolazećem razdoblju. Proteklo vrijeme kad je pao dosta veliki snijeg u Hrvatskom Zagorju, bilo je problema u svim općinama. Kakva je situacija bila u Stubičkim Toplicama? Pa evo, bilo je isto jako puno snijega, ali zahvaljujući našoj zimskoj službi proteklo je sve bez većih problema. Imali smo konstantno prohodne sve ceste. Doduše nije bilo takvih zapuha kao u nekim okolnim općinama i gradovima koje smo imali prilike vidjeti. Uglavnom, mogu reći, zadovoljavajuće, bez nekih većih pritužbi građana. Škola je radila sve dane, znači školski prijevoz je funkcionirao bez problema i evo, zahvaljujem se svim radnicima zimske službe koji su to stvarno odradili onako pošteno, cijele noći čistili i ponavljam, nije bilo većih problema, makar je bilo snijega jako, jako puno, pogotovo u ovim našim višim predjelima. Mi smo općina praktički koja je 80% je pod parkom prirode, dosta velik dio općine već praktički na
početcima Zagrebačke gore, ovim višim predjelima, ali nije bilo većih problema. Nakon što se snijeg otopio, znamo da je u općini znalo biti poplave. Pa je, ali evo, nekako je to prošlo ove godine bez problema. Ipak su noćne temperature bile oko nule i čak i u minusu, pa se to nekako nije bilo problema. Jednim dijelom zahvaljujući retenciji Burnjaka u Gornjoj Stubici koja je napravljena i koja nas od onda, recimo, malo spašava tog dijela, tih neugodnosti, ali hvala Bogu, prošlo je bez većih problema. Znamo da isto tako kad su velike kiše, mokro tlo, da se pojavljuju klizišta. Kakva je situacija trenutno na području općine? Pa što se tiče klizišta, nemamo nekih većih problema. Nije bilo, osim jednog klizišta koje nam je već postojano, ono se još više proklizilo, to je gore u Jarkima kod našeg jezera Jarki. Još jedno klizište također se malo aktiviralo, ali ništa što je bilo nešto pretjerano, što bi ugrožavalo sam promet ljudi i sigurnost ljudi. Što se tiče ostalih komunalnih akcija, možemo reći, jedan dio godine već prošao, što se provelo, što će se provesti? Pa da, čujte, bio je zimski dio godine, više smo se orijentirali na, kako ste sami rekli, čišćenje snijega. A ovo što nam slijedi, znači konstantno uređenje nakon zime, krpanje udarnih rupa na nerazvrstanim cestama koje općina održava, zatim uređenje bankina, odvodnih jaraka i sve ostalo što ide dalje uz to. Od većih radova uskoro bi trebali započeti projekat izgradnje ceste sa mostom, rekonstrukcijom mosta u naselju Strmec Stubički, za koje smo dobili sredstva od Ministarstva poljoprivrede. Trenutno je projekat u fazi provedbe javne nabave. Nadamo se da će se javiti neki ponuđač sa cijenom koja će nam odgovarati troškovnicima i trebali bi radove započeti do kraja travnja. Od ostalih većih projekata ove godine što nas čeka je izgradnja energetska obnova osnovne škole Vladimir Bosnar. Tu smo praktički što se tiče rokova ograničeni sa nastavom, tako da bi trebali radove započeti odmah nakon završetka školske godine i završiti prije početka sljedeće školske godine. Dosta smo ovisni također, znači, o provedbi samog natječaja. Trenutno smo u fazi pripreme natječajne dokumentacije. Želimo sve ispeglati do najsitnijih detalja kako ne bi bilo nekakvih žalbi koje bi onda moguće odgodile početak radova i na neki način nam stvorile velike probleme, odnosno onemogućile završetak u planiranom roku. To je ono što nas zbilja sad praktički molimo Boga da nam natječaj prođe i da radovi počnu na vrijeme. Treći veliki projekat ove godine koji moramo započeti je izgradnja reciklažnog dvorišta, gdje smo također dobili sredstva Ministarstva zaštite okoliša i energetske učinkovitosti. Projekat vrijedan preko 4 milijuna kuna, 80% sufinanciran, znači, iz fondova EU. Završetak bi trebao biti konac sljedeće godine. I četvrti veliki projekat koji nas čeka također, nadam se početak da će biti negdje na jesen, je modernizacija javne rasvjete, gdje bi željeli postojeću javnu rasvjetu zamijeniti sa LED rasvjetom, znači energetski učinkovitom i praktički koja bi se trebala isplatiti samim uštedama koje bi nastale iz, znači, LED rasvjete koja je puno manji potrošač energije od dosadašnjih ovih klasičnih žarulja. Pred nama je još jedno događanje koje je u biti tradicionalno u Stubičkim Toplicama. Što se priprema ovu godinu? Tako je, u subotu 24. znači ovog tjedna, velika ponuda naših domaćih OPG-ova, naših udruga, našeg vrtića dječjeg, naše osnovne škole i učeničke zadruge Bobi. Biće veselo, bit će raspjevano, uveseljavat će nas glazbeni sastav 5x5 i također u 11 sati imamo jednu predstavu za djecu, kaj je, di je, jaje, pa evo pozivam sve koji su mogućnosti da nas se u subotu pridruže. A osim subote, prije toga u četvrtak također imamo otvorenje
uskršnje izložbe u organizaciji Hrvatske žena i nakon toga otvorenje naše općinske knjižnice također u četvrtak u 19 sati, pa isto tako poziv svima gledateljima koji su u mogućnosti pridružiti nam se i u četvrtak i u subotu i uveličiti ove naše preduskršnje dane.